O temama s Europskog vijeća i onome što se događa u Hrvatskom saboru razgovaram s bivšim ministrom vanjskih i europskih poslova Mirom Kovačom. Dobar dan, dobrodošli gospodine Kovač. Evo i vi promatrate kao i mi ovo što se događa u saboru. Ja sam rekao da to svojevrsni reality show, sad barem do 13 sati. Vjerujete li da će biti prikupljen 101 glas koji je potreban za izglasavanje ove odluke? Teško mi je o tome špekulirati. Ono što je u biti civilizacijsko pitanje, pitanje odnosa prema državi koja je napadnuta, žrtva agresije, se pretvorilo u pitanje odnosa prema vladi, prema HDZ-u. I to nije dobro. To je trebalo biti tehnička stvar da se glasuje u Saboru za pomoć na vojnom planu Ukrajini, za obuku ukrajinskih vojnika. Meni je žao da je tako ispalo. Teško mi špekulirati o tome što će biti danas u 13 sati. Hrvatska je zemlja koja je članica Europske unije, NATO saveza, stvari su jasne. Ukrajina je za mene, kako ja to vidim, zemlja saveznica. Mislim da više od 20 zemlja članica Europske unije već ponudilo pomoć na vojnom planu Ukrajine u smislu obučavanja ukrajinske vojske. Kažem, jedno civilizacijsko pitanje se pretvorilo u pitanje podrške ili ne podrške hrvatskoj vladi. Nije tako smjelo biti. Ovo je nadstranačka stvar za mene. Ali ljudi imaju pravo na svoj stav, na svoje strategije političke. Dobar, to je za to odgovoran. Vi ste iz HDZ-a. Oporba kaže da je za to kriv Plenković. Neki kažu i Milanović, jer se između njihove borbe između dvaju brda našla ta odluka. Sad više nije uopće pitanje ko je sad kriv. To ništa više ne znači. Danas je glasovanje u 13 sati i danas ćemo znati hoće biti te obuke ili neće biti. Meni je žao da je to tako ispalo. Znači, jedna civilizacijska stvar se pretvorila u, neću reći politikanstvo, nego se pretvorilo u nešto što je podrška biti protiv vlade ili biti za vladu, a uopće nije smjelo biti takvo pitanje, biti za vladu ili biti protiv, nego biti za pomoć Ukrajini ili ne. Znači, to više nije sada na prvom mjestu. Ima puno zastupnika, ja sam u to uvjeren, da možemo s njima nasama razgovarati i u oporbi, i u SDP-u, i u Možemo, i u drugim manjim strankama. Ima ljudi koji bi intimno bili za glasovanje o podršci Ukrajini, ali to se sad pretvorilo u pitanje podrške vladi ili ne. To je to, nažalost. Dobro, općenito, ne samo zbog... Nekako je došlo do toga, kad se analizira ono što govore iz oporbe, oni su prvo imali zadršku zbog same procedure, načina na koji je ministar vanjskih i europskih poslova preuzeo obvezu na vijeću, pa onda poslije zbog same ustavne procedure u Saboru. Dobro, kažem, svatko sad ima argument, neko će reći da to nije ustavno, ja kažem da nije protuustavno, to je moje uvjerenje, to je na kraju kraja mišljenja Ustavnog suda, ali svatko ima svoju priču, svatko ima nekako svoju verziju događaja, ima pravo na to, ljudi koji su izabrani u Saboru imaju pravo na to. To je njihova sloboda. Ima takav mandat naroda. Ali to nije dobro za hrvatsku političku scenu, jer ovo je jedna nadstranačka stvar, jedna civilizacijska stvar, da je tako ispalo. Život će ići nakon toga dalje, bit će prepucavanje, nakon toga bude li 101 glas, to će biti triumf vlade, a ne bude li 101 glas, onda će oporba pokušati to prikazati kao poraz vlade na tom planu. Ovo nije dobro za Hrvatsku, jer mi ovdje ne govorimo o vladi, ne govorimo o HDZ-u, ne govorimo o tome hoćemo li mi kao država pomagati Ukrajini kao što to čine neki drugi u manjem opsegu nego recimo Poljaci, Njemci. A dobro, kako gledate onda na izjavu premijera već danu prije koji tjedan da će ovo svakako za vladu i HDZ biti win-win? Ma dobro, gledajte, na kraju krajeva svaka stranka koja je na vlasti, HDZ je stranka na vlasti, nije imala uopće druge mogućnosti. Čak da nema tako uvjerenje, a ima tako uvjerenje, pa nema druge mogućnosti. Ako želite voditi jednu kompatibilnu politiku sa vašim vrednotama, hrvatskim vrednotama, ako hoćete sa europskim vrednotama, na kraju krajeva sa stavovima koji su usvojeni ili unutar Europske unije, vi nemate drugoga puta. Naravno, neka druga stranka u Hrvatskoj, oporbena stranka, može zauzeti drugačiji stav. To je legitimno. Samo što ja osobno nisam primijetio da u drugim parlamentima
zemalja članica Europske unije postoje takve debate, doduše nemaju takav ustav kao što ga imamo mi. Ali to je sve legitimno, znači ja nikoga zbog toga ne osuđujem. To je pravo oporbenih stranaka kad budu protiv. Samo kažem, to je trebala biti nadstranačka stvar jer se radi o civilizacijskom pitanju. A je li bilo druge mogućnosti? Iz oporbe su, kad se počelo pričati o samoj ideji, govorilo o tome da ne sudjeluju sve države Europske unije u cijeloj priči, da ne treba se tu isticati, gurati u prvi plan, da se može ovoj staroj mačekovskoj sakriti ispod stola, dok veliki znači, se tu svađaju. Jedan je francuski povjesničar rekao da ljudi u srednjoj Europi često ne vide daleko. Mi ovdje u Hrvatskoj živimo i razmišljamo sebi na način kao da samo mi postojimo u Europi. Kad vi vidite što drugi rade na vojnom planu za Ukrajinu, što rade Poljaci, što rade Nijemci, koji su prvi javili da će obučavati ukrajinske vojnike na njemačkom tlu, što rade neki drugi, što rade baltičke države, što rade Slovaci koji će naoružavati en masse ukrajinsku vojsku, što rade Slovenci koji su dali svoje tenkove. Ali recimo Slovenci, koliko shvaćam, nisu znamo, ali su, u ovoj priči sada. Dali su puno oružja, ali što želim tim reći? Mi se ovdje postavljamo kao da smo mi glavna zemlja, mislim, to je taj dojam, znači mi sad zemlja koja će najviše činiti na planu obuke ukrajinske vojske. To je mali doprinos koji je dobar, jel? Ali naravno to nije doprinos na razini Poljske, na razini Njemačke, jer te zemlje imaju puno veće mogućnosti. Prema tome, radi se o jednom krivom predstavljanju realnosti, a to je sve politička borba, ja to uvažavam, to je tako u životu. Život ide dalje. Što s argumentom koji je evo sad upotrebljen i na zadnje od strane Domovinskog pokreta kad su donijeli ovu odluku da će glasati protiv, da se na ovaj način, dakle prihvaćanjem ili odlukom za tu obuku rat dovlači u Hrvatskoj, da se Hrvatskoj stavlja meta na čelo i slično? Radi se, kažem, o refleksu da na kraju ovo pitanje predstavlja stvar jesi li oporbena stranka protiv vlasti ili si na strani vlasti. To je to. I naravno, sukladno tome, onda izvlačiš arsenal argumenata koji to mogu potkrijepiti. To je to, ništa drugo. Dobro, stavlja li sebe u položaj Hrvatska takvom odlukom, može bitno u neku drugčiju situaciju odnosno na Rusiju? Hrvatska je već neprijateljska zemlja za Rusiju, ako vjerovati klasifikaciji Ruskog ministarstva vanjskih poslova. Znači sve zemlje Europske unije su formalno, jer su usvojila stajališta koja su suprotna interesima Rusije kada je riječ o agresiji na Ukrajinu, su na neki način neprijateljske države. A mi smo to na kraju krajeva već nekoliko mjeseci službeno. A to opet to je samo propaganda. To je propaganda, naravno, koja se vrši za vrijeme rata kako biste mogli homogenizirati ili javno mijenje u svojoj državi, tako to čine Rusi. To je uobičajena stvar kad je riječ o ratovima, nažalost. Dobro, kažete, odluka za ne bi ništa promijenila položaj Hrvatske u očima Rusije, s obzirom na ovo što ste rekli, a odluka protiv, što će ona značiti u očima onda i Rusije, pa i partnera Europske unije? Možda bi to netko iskoristio, jeli, da kaže, to će se sigurno dogoditi ako se dogodi jeli, da nema većine, da se kaže, evo, ima pukotina u Europskoj uniji. Ali to nije tako. Čak da se to i dogodi, nema nikakvih pukotina, jer naša politika će ostati kakva jest. Podrška Ukrajini, nikakva drukčija ne može ne biti. Kažem, a ovo je samo bitka za percepciju snage vlade, to jest hrvatske vlasti, hrvatskih vlasti, ništa drugo nego to. I to se pretvorilo u to. To je moja inicijalna teza. Ovo nije sa pitanje podrške Ukrajini. Ovo je pitanje stava oporbe prema vladi općenito. Dakle, svojevrsno glasanje o povjerenju vlade, ako ćemo tako. Da, ali s tim da vlada ima povjerenje, samo pitam hoće imati 101 glas, hoće imati dvotrećinsku većinu. Tužno je vidjeti kako govori predsjednik stranke, najveće oporbene stranke, doduše ne u Saboru, ali u Hrvatskoj, jeli, pred skoro praznom sabornicom. U skoro praznoj sabornici. I to je tuga. To je tuga. Čak nema ljudi iz njegove stranke koji ga slušaju. Dobro, mislim da su vaši bili for the record iz HDZ-a ali na ako klubu, pa snimku, zato nije bilo. Pogledajte, vidjet ćete da nije bilo nikoga ni na strani oporbi. Skoro nije bilo, bila je totalno prazna
sabornica, što je tužno, otužno, loše za hrvatsku demokraciju, loše za imidž sabora kao takvoga, kao vrhovnog tijela, političkog tijela u Republici Hrvatskoj. Kažem, ovaj argument koji sam ja u razgovoru s vama prezentirao je gospodin Grbin isto tako iskoristio, ali on je upotrijebio argument kako bi rekao da, da će biti protiv. To je to. On se pozivao na proceduru, svojevrsni mini državni udar, govoreći o ovoj protuustavnoj proceduri po dijelu oporbenih i ustavnih stručnjaka. Ovo je sve po ustavu. Ajmo se vratiti onda na početak. Bili ste ministar unutarnjih i vanjskih poslova, bili ste na sjednicama vijeća. Unutarnjih nisam bio, ali nikad se ne znam. Vanjskih i europskih poslova, pardon. Bili ste na sjednicama vijeća. Imali ministar vanjskih i europskih poslova kao da izvršne vlasti ovlasti da tamo preuzima obveze u ime Hrvatske, kao što je to činio Gordan Grlić Radman u smislu ove misije? Ili trebate prethodno, s obzirom na područje, vanjske poslove i sigurnost, se čuti s predsjednikom Republike? Bio sam na mnogim sjednicama vijeća ministara, znači vijeća Europske unije, kada je riječ o vanjskim poslovima i o općim poslovima. Rekao sam već više puta u hrvatskoj javnosti, pa ću ponoviti, da ništa ne može nadomjestiti dijalog između vlade i predsjednika Republike. Znači, tu mora postojati dijalog. Na koji način se on odvija, je li to u okviru tijela poput Vijeća za nacionalnu sigurnost, ili je to u okviru neformalnih konzultacija, u okviru da se jedan put mjesečno nađu i predsjednik vlade i predsjednik Republike, ima više mogućnosti, ali taj dijalog, on je nužan za funkcionalnost Hrvatske države, za širenje povjerenja u institucije među građanima ove naše države, ove naše nacije. Znači, nema druge osim normalne komunikacije između predsjednika Republike i vlade Republike Hrvatske, to jest predsjednika vlade Republike Hrvatske. U ovom slučaju vidite da to nedostaje, ili? U ovom slučaju toga nema, zato se onda krenulo procedurom koja je predviđena Ustavom, a onda Ustav kaže ako predsjednik ne da suglasnost, onda je potrebna dvotrećinska većina. Dobro, vama je to jasno što se u Saboru događalo. Ja pitam sad za ovo vijeće. Je li tu sad onda raspravlja se o tome, to je točka, onda Gordan Grlić Radman ili vi u toj pauzi nekako digne telefon i kaže slušaj predsjedniče, ovo je ta točka. Nisam bio u situaciji da sam morao takve odluke na takav način donositi. Bio sam u kontaktu tada ne samo sa predsjednikom vlade, nego i sa predsjednicom Republike. Mislim, ja kao ministar vanjskih poslova sam bio u toj situaciji, ali s tim da u tada nije bilo zahađenih odnosa između predsjednika Republike, to jest predsjednice Republike i predsjednika vlade. Jer gospodin Grlić Radman nije nekakav lonely rider, nego on je član hrvatske vlade i ima funkcionirati po napucima predsjednika vlade. Dobro, osvrnimo se još malo onda na moguće reakcije ukoliko ovo ne bude usvojeno u smislu položaja Hrvatske među saveznicima. Mislite da će to nešto težati ili značiti, ili je jasno ako vlada ima svoj stav? Objasnit će se da je to bilo na kraju političko pitanje u smislu podrške vladi. Ne da da je bila potrebna dvotrećinska većina, da se nije mogla dobiti, zbog toga je toga. Ljudi će to shvatiti. Nadam se da do toga neće doći. Dobro, a uz ovaj argument da se uvlačimo na ovaj način u rat, čuli smo i neke druge koji kažu pa ni Hrvatskoj nitko nije pomogao, pa što bismo mi nekome, jel to vama to drži vodu? To argument kao da kažete, ne znam, kao da kad čujete od nekoga koji je odrastao, ne znam, u jednom kraju koji je pasivan, kako se to lijepo kaže, pa mora ići pješiti u školu, kaže čuj sinko, ja sam ti morao ići pješiti u školu, 5 km, ti se voziš tramvajem, to nije okej. Okay. E, to je prilika takva argumenta. Bi li Hrvatska trebala imati tu višu razinu razumijevanja? Hrvatska mora biti ponosna da je uspjela samostalno, u velikoj mjeri samostalno osloboditi svoje okupirana područja. Na to budemo ponosni. To je znači bilo djelo svih naših ljudi, svih Hrvata koji su bili angažirani, svih članova Hrvatske političke zajednice. Na to budemo ponosni, da smo u tome sami uspjeli. A u slučaju Ukrajine, Ukrajina ipak ima malo jačega suparnika, neprijatelja, nego što je to u Hrvatskoj tada bila Srbija pod vodstvom Slobodana Miloševića.
Prebacimo se sada na važnu odluku jučer Europskog vijeća, to je dodjela statusa kandidata Bosni i Hercegovini. Špekuliralo se o tome već neko vrijeme, još u lipnju se govorilo kako bi trebalo dati BiH skupa s Moldavijom i Ukrajinom taj status. Jeste vjerovali da će doći do toga jučer, s obzirom na to da se tražilo da se ispune neki preduvjeti, a kao što znamo još nije ni formirana vlast? Meni je drago da se Bosni i Hercegovini dogodio status kandidata. Znači da je to nešto što se toj zemlji dogodilo, jer ispada da su puno više se angažirali Hrvatska, Slovenija i neke druge prijateljske države nego samo Bosna i Hercegovina, a to je razumljivo zbog heterogenosti vlasti, političkog krajolika. Drago me, malo sam pregledao jutros i naslovnice u Bosni i Hercegovini, vidim da su čak nezavisne novine u Banja Luci donijele kao prvu vijest na naslovnici oslobođenje Sarajevsko, Dnevni Avaz kao recimo glavni bošnjački mediji ima to kao jednu od važnijih vijesti na naslovnici, ali nije glavna vijest, no glavna vijest je nešto protiv Bakira i Izetbegovića, to je taj fajt među Radončića i Izetbegovića. Naravno, Večni list u Hrvata, to je glavna vijest. Dobro da se to dogodilo i to će na neki način, ako hoćete, prisiliti establishment u Bosni i Hercegovini politički da djeluje konstruktivnije, dugoročno, kada je riječ o izgradnji efikasnih mehanizama u samoj državi i koji će biti naravno kompatibilni sa mehanizmima Europske unije. Nema alternative za Bosnu i Hercegovinu kada je riječ o Europskoj uniji. To je tako. Ona je tako posložena, toliko heterogena, da je to u biti jedini zajednički nazivnik, nažalost, između triju ustavotvornih naroda. Je li na ovaj način Bosna i Hercegovina prigrljena ili prebučana u taj zapadni krug u odnosu na utjecaj koje znamo da ima Rusija tamo, Milorad Dodik se prije koji mjesec slikao sa Lavrovom. Upotrijebili se taj pasiv koji mi sviđa, ona je prigrljena, znači to je više čin nekog drugog, u ovom slučaju zemlja članica Europske unije, ali to je bilo nužno. Znači nema drugog puta. Ja sam se uvijek borio protiv onih koji su govorili, moraju sami naći rješenje. Neće ga moći samostalno naći. I ovo što se sad trenutno događa, ovo smorka, pregovori sa SNSD-om Dodika i HDZ-om BiH je nešto što je omogućila takozvana međunarodna zajednica pod vodstvom SAD-a. To je realnost. To opet, nažalost, nisu uspjeli napraviti Europljani u prvom redu nego Amerikanci. A hoće li ta vlast biti operativna, odnosno može li biti operativna da sada s tim kandidatskim statusom onda ispuni onih 14 uvjeta od kojih je malo ispunjeno otkad su dani još kad je podnesen zahtjev? Vidim u ovoj osmorci, vidim da postoji uvjerenje kad je riječ o tom patetično zvuči europskom putu. U HDZ-u BiH nema nikakvih dilema, to tako se usudim reći. I dobro je da je i gospodin Dodik pragmatičan. Tako da... To sam baš sad htio pitati. Može li to uspjeti s obzirom na to da je na jedan način stvoren sanitarni kordon oko Bakira Izetbegovića i da je tu Dodik koji je donedavno ignorirao državne institucije BiH? Uvijek sam govorio i govorio sam i s vama kad sam bio gost kod vas nekoliko puta da ne vjerujem u taj diskurs o ocijepljenju. Znači, ocijepljenje je neprovedivo. Ono je neprovedivo. Čak da se i želi ocijepiti, to ne bi dopustila međunarodna zajednica koja je prisutna i vojnicima u samoj Bosni i Hercegovini. Postoje mehanizmi nadzora koji su uopće mogućnosti da se tako nešto prevede kada je reč o bosanskim Srbima. Od toga nema ništa. To je bilo samo pumpanje mišića, bildanje mišića, pumpanje vlastite snage i oni žele čuvati Republiku Srpsku unutar BiH. To je maksimum koji oni mogu imati. Govorim o Dodiku, o Srbima u Bosni i Hercegovini, u onom dijelu, u takozvanom RS-u. Budućnost, jedina budućnost koja postoji je Europska unija. Realno. To je tako. Pa na kraju sad je Kosovo podijelo zahtjev za članstvo Europske unije. Nema alternative. Posebno za države koje su manje, koje nisu toliko funkcionalne, koje nisu snažne. Nema alternative.
Bakir Izetbegović, on će sjediti mirno gledati to? Bakir Izetbegović je sam kriv za ovo što mu se događa. Ja sam to rekao u nekoliko intervjua. On je imao šansu, povijesnu šansu sa Draganom Čovićem napraviti jedan bratski i sestrinski dil među Hrvata i Bošnjaka, presjeći. Poslije on kao predstavnik najveće stranke u Bošnjaka, koji su najveći narod od triju ustavotvornih naroda, on to nije prepoznao kao šansu, on je tjerao neku svoju priču, na kraju je završio u opoziciji i izvan vlasti. Dakle, bolje bi bio dogovor Hrvata i Bošnjaka, odnosno većinske stranke. Ne bilo bolje. Ovo će sad profunkcionirati. Ja sam uvjeren da će ovo profunkcionirati. Neće ovdje biti problem to ali što on, se stječe dojam da je ovo dogovor Hrvata i Srba, a ova osmorka Nije. Znači, osmorka unutar te osmorke imate dominaciju bošnjačkih elemenata, političkih ili u političkom smislu, koji sebe isto prikazuju kao građanske elemente. S njima će se to dogovoriti. To je to. Dakle, svi su zastupljeni. On je propustio svoju šansu. On je propustio svoju šansu, ali to je njegova stvar. I, kažem, očekujete sad kad se oni sastanu, raspodijele funkcije, ne očekujem da će biti sve med i mlijeko, bit će i dalje tu borbe. Naravno će i Izetbegović SDA htjeti opet doći na vlast ili igrati ulogu u izvršnoj vlasti, ali za sada su izvan vlasti. I moguće da to bude ona funkcionalnija država nego što je bila. Pa ja se toplo nadam. Gospodin Schmidt mu je to jasno poručio. Sve što su radili, sve oni prosvjedi, ono hibridno djelovanje pod navodnicima u inozemstvu, prikazivanje Hrvata kao, ne znam, kao genocidne, kao ustaše, sve to palo u vodu. Prikrivanje veliko državnih ideja, bošnjačkih ideja iza pod plaštom građanske BiH, sve to palo u vodu. Jer ljudi to vide, oni vide što se događa, kao što vide što radi Vučić na Kosovu. Pa ljudi nisu slijepi. Živimo danas u digitaliziranom svijetu. Postoje sateliti. Postoje ljudski izvori. Prisluškuju se telefoni. I tako dalje. Sve se to zna. Ali Vučić se još daje popust na ovo što nije ovo sankcije vijeća. Vučić je... Za opće poslove je išlo u smjeru da kaže da je to loše, ali nema nikakve... Vučić umisli da bude konstruktivan, kao što je recimo to Novak Đoković, koji kaže najveće za hrvatsku reprezentaciju. On, što mu preostaje, nego ne znam, on najveće sad za Moroko. Ne znam, pa će biti, ne znam, prije toga bio za Argentinu. Što meni tiče, i bolje. Nama ne treba Vučić kao podržavatelj hrvatske nogometne reprezentacije. To govori o tome koliko je biti, na što se to svelo. Ja, pa mislim, to je low level, nažalost. Hvala vam, gospodine Kovač. Hvala vama.